nažalost, ponovno svjedočimo jednom potpunom nesnalaženju naše vlade. Nažalost, svjedočimo jednom ponovljenom, ne po prvi puta, od početka mandata je tako, ali u kritičnim situacijama svaki puta ponovno potvrđujemo taj dojam činjenicama. Imali smo tu situaciju sa štrajkom prosvjetara, jer ova kriza u kojoj se danas nalazimo, zdravstvena, je njoj je prethodila jedna jednako velika i jednako trajna u stvari i štetna kriza obustave nastave za vrijeme štrajka. Ni tada, ni danas ministrica Divjak ni na kakav način nije odgovorila zadatku. Ono što je moj osobni dojam je da bi ona sve radila, samo ne bi svoj posao.